various tactics, and all the balls were slipping out or going long or going wide. And when it's like that, there's not much to do, not much to say. On je igrao dobro, bez grešaka, taktički jako dobro. Ja, što sam god treba napred, nisam i nemam puno za reći. Što tebe dalje slijedi, kako su plan? Ne znam što dalje slijedi. Duje, s obzirom na to kako si igrao prije dolaska, s obzirom na ona dva challengera na kojima se stvarno ima dobre rezultate i na nizu par dobrih pobjeda, kako bi objasnio šta se dogodilo danas? Pa, jedan od tih dana kad ne ide. Nije, znaš, backhand mi najbolji udarac, ja krenem već sa 6-7 forsiranih backhandom, tako da. Teško je nešto analizirat kad apsolutno ništa ne ide za rukom. Teško, baš teško. Za dalje, mislim, još u četvrtom mjesecu si bio ispod iz top 500, sad si ipak u top 300. Znači, ipak ima nekakve u cijeloj toj priči, sad danas meč na stranu, ali ima neke pozitive. Ima, nešto se događa, nadam se da će biti bolje. Hvala. Pa ćemo to izvaniti. Peter, or Pelce? No. Okay.